moram priznat da sam jako pozitivno iznenađen ambijentom koji imamo i srećom mi koji imamo tu sreću da igramo za Hajduka. Ne samo na Poljudu, nego rekao bi gdje god igrali u Hrvatskoj ili čak kad smo bili na Farskim otocima da je bilo više naši nego njihovi. To je nešto nevjerovatno, jer pogotovo kad idemo ili u Varaždin ili u Istru gdje god, 80-90% stadiona su naši. I pogotovo kad sam odigrao tu prvu utakmicu na Poljudu, sam rekao, imao sam tu sreću, tu priliku da igram nekoliko puta s reprezentacijom na Poljudu, ali to nije ni blizu kad igra Hajduk. Mislim, moram biti iskren i otvoren. I to nije pritisak, nego to je na kraju krajeva najljepše što mi igrači možemo reći, da imaš tu podršku, to navijanje. I odmah prvo koje sam rekao, ovo je nevjerovatno. Bili su isto gosti Ultrasi iz Sevilje tu, koji su totalno poludili kad su vidjeli kako Torcida priprema već, oni su bili tu nekoliko sati već prije utakmice tu oko stadiona, kako to Torcida priprema, kako za vrijeme utakmice, kako poslije utakmice. I to mi je lijepo, to mi je najljepše da kažem, dođite, vidite i učite na neki način, jer ovo navijanje koje mi imamo uz naše navijače, uz Torcidu, ja mislim nešto jedinstveno ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi i još nismo svjesni stvarno što imamo i zato jedno veliko hvala.